oportunizares. Poštovani slušatelji i gledatelji, dobar vam dan. Gledate prvi ovo sezonski oporbeni zarez nakon vrućeg političkog ljeta koji otvaramo s predsjednikom najjače oporbene stranke Tomislavom Karamarkom, šefom HDZ-a. Ja sam Ivica Ružičić. Gospodine Karamarko, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i vašim cijenjenim slušateljima. Protekli tjedan obilježili su prosvjedi u Vukovaru zbog postavljanja dvojezičnih natpisa. Bilo je tu nemilih scena, situacija kakvih nitko nije priželjkivao. Jel trebalo uopće do toga doći? Naravno da nije trebalo doći do toga, da je bilo malo više razumijevanje u vladi zapravo o pravoj situaciji i detekciji te situacije. Jel? Prema tome ja već mjesecima upozoravam da Ustavni zakon o pravima nacionalnih manjina u ovom momentu nije sproveden zbog članka 8. Taj članak 8 govori da se ta zakon može implementirati jedino u slučaju ako doprinosi boljim odnosima, boljem razumijevanju, komunikaciji između većinskog naroda i nacionalnih manjina. Da li je to slučaj u Vukovaru sada? Sigurno ne. Vidite šta se događa. Vukovar je hipersenzibiliziran upravo za ovaj problem, problem ćirilice. Vukovar je još uvijek, rekao bih, naša živa rana. Mi se zalažemo i zalagat ćemo se dakle da Vukovar bude doista mjesto, grad posebnog pijeteta. Pa pogledajte, nigdje u Hrvatskoj nema problema sa dvojezičnim natpisima, odnosno sa ćiriličnim natpisima tamo gdje postoje. Politički oponenti kažu da je razlog možda tomu zato što je u nekim mjestima poput Udbine na vlasti HDZ, pa si ne želi stvarati dodatni problem. Ne, to uopće nije tako, prema tome ne možemo uspoređivati, rekao bih, birokratski, to je pokušao jedan od ministara iz ove vlade napraviti birokratski, činovnički, usporediti Vukovar sa bilo kojim drugim gradom u Hrvatskom, to je nemoguće. Dakle, ono što je prošao Vukovar, dakle da ne pričamo više o tome, ali to je uspomena, dakle to je ono čega ćemo se stalno sjećati. Vukovar je doista uz velike žrtve obranio Hrvatsku. Normalno da su ti ljudi osjetljivi na uvođenje ćirilice u ovom momentu. Pa pogledajte samo i analizirajte te ljude koji su prosvjedovali. Pa to su branitelji, pa to su ljudi koji su izgubili članove obitelji. Pa vidjeli ste neki na televiziji jednu gospođu koja je izgubila 9 članova obitelji. Gospodina Živkovića koji je izgubio 2 sina. Gospodina Culeja čiji je brat izmasakriran u Borovu naselju. Prema tome, gledajte, oni nisu destruktivci. Oni nisu razbijači. Rekao sam neki dan to. Njih je bol dovela. Bol i osjećaj tog poniženja upravo u tu poziciju da prosvjeduju. Prema tome vlada je trebala imati obzira prema njima i naprosto povući svoju odluku. Ma sad je jedna čudna situacija. 2009. je ondašnje gradsko vijeće u kojemu je HDZ zajedno sa HSP-om Ante Starčevića uz potporu SDSS-a izglasao statut prema kojemu je 2013. trebala stupiti na snagu dvojezično, znači postavljanje samih dvojezičnih ploča u gradu. Zašto se 2009. nije vodilo računa o svim stradanjima, o svim patnjama koji Vukovarci nose još uvijek na svojim srcima? Vidite jednu stvar, ne znam na koji način se razmišljalo, dakle u tom momentu nisam bio u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, nisam bio predsjednik Hrvatske demokratske zajednice. I ponovit ću ono što sam rekao neki dan. Nemojte me tjerati da razmišljam glavom svojih prethodnika. Današnji HDZ je nešto drugo. Današnji HDZ nije drugi, ali drugačiji HDZ sigurno jest. Prema tome, u čitavom nizu segmenata, mi godinu dana djelujemo pod parolom kriminal i korupcija van iz HDZ-a i uspjeli smo, nekim ljudima se danas sudi, a domoljublje, natrag i poštenje u Hrvatsku demokratsku zajednicu. Prema tome, evo, mislim, ono sam htio samo ilustrirati, dakle, kako otprilike funkcioniramo. Naravno, politika je jedan dinamičan proces, zašto bi ono što je bilo 2009. danas bilo aktualno i danas isto tako bilo važno. Prema tome, ja mislim da bi i naši sugrađani srpske nacionalnosti trebali pokazati razumijevanje za svoje sugrađane Vukovarce kojima u ovom momentu doista ćirilica ne odgovara. Ja mislim da nije problem ni u građanima srpske nacionalnosti, dapače, imamo kontakte, imamo vrlo razumne ljude. Međutim, problem je ovoj vladi koja na birokratski način, rekao bih, tretira Domovinski rat, tretira ono što se ne može birokratizirati, a to su patnje koje Vukovar prošao i koje treba respektirati. Stoji li iza prosvjeda u Vukovaru HDZ kao politički mentor? Premijer Milanović je tako u našem intervju prošli tjedan stvrdio. Naravno da će premijer Milanović i članovi njegove vlade upravo to tako i prikazivati. Po starom socijalističkom načelu uvijek postoji neki neprijatelj, pogotovo vanjski ili unutarnji, sjećate se. Mi smo očito unutarnji, ali vidjeli smo da je gospođa Reding u jednom drugom slučaju i vanjski neprijatelj. Naravno da ne stojimo. I mislim takva jedna kvalifikacija je i
podcjenjivanje građana Vukovara koji imaju svoju glavu, koji imaju svoj ponos i koji imaju svoju inicijativu. A to što se mi slažemo, to što veliki dio i najveći dio, gotovo svi naši dakle članovi jesu upravo zato da mi dajemo potporu braniteljima Vukovara, apsolutno ćemo ostati iza toga i to je činjenica. Prema tome odbacujemo takve insinuacije. Politički mentor HDZ nije. Ma kako ćemo biti politički mentor braniteljima, dakle odboru za obranu Vukovara koji traži da se ne uvede ćirilica, mi se sa njima potpuno slažemo, mi ćemo njih podržavati, ja ih i sad podržavam u ovom momentu dok sa vama razgovaram, ali politički mentor sigurno, nemojmo podcjenjivati te ljude, poštujmo ih. Hoće li novo gradsko vijeće u kojemu HDZ ponovno ima većinu sa HSP-om Ante Starčevića i Pinjuhom iz SDP-a mijenjati statut? Da, mi ćemo ići na to, odnosno naše kolege u Vukovaru, ići ćemo dakle htjeli bismo započeti taj proces promjene statuta. Ja vjerujem da bi to moglo biti za jedno tjedan dana. Mi smo u kontaktu, razgovaramo i naravno mislim da bi to bilo jedna od solucija, dakle za rješenje. U tom slučaju što je sa dvojezičnim pločama na osnovnim školama ili na primjerice policijskoj postaji u Vukovaru? Pa gledajte, rekli smo da dvojezični natpisi u Vukovaru u ovom momentu nisu dobri i ne bi bilo dobro da se to realizira. Prema tome u tom slučaju bi se morali povući. Moratori do kad? To ćemo vidjeti, to ćemo odlučiti, možda za neka bolja vremena, ali u ovom momentu, kažem, Vukovar je još uvijek otvorena rana. Dobro, statut je taj koji regulira postavljanje na dvojezičnih natpisa na zgrade, institucije koje su u nadležnosti grada. Što sa onima u nadležnosti države? Pa, zato kažem, pozvali smo i vladu da povuče svoje odluke, da, kažem, ne birokratizira ono što se ne smije nikako birokratizirati, a to su emocije, to su patnje, to je sve ono što je Vukovar prošao. Predsjednik Ivo Josipović najavio je inicijativu za rješavanje ovog gordijskog čvora u Vukovaru. Jeste upoznati, jeste se čuli s predsjednikom vezano uz cijelu ovu situaciju? Pa gledajte, s predsjednikom očekujem uskoro i susret, ne znam kako bi to bila inicijativa. Ja bih volio da inicijative koje se predlažu, koje se pokreću, da budu čiste, da budu jasne, da ne bude svi smo pomalo krivi ili svi ćemo nešto mi malo popustiti ili nešto u stilu da prvu ćiriličnu dakle tablu moraju otkriti branitelji Vukovara, pripadnici srpske manjine i pripadnici hrvatske većine, ovakve nekakve predstave za ne znam koga. Prema tome volio bih vidjeti kako je formulirana ta inicijativa. Kako bi jednog dana trebalo izgledati samo postavljanje ploča prema vama? Kako bi vi to riješili? Pa gledajte, u ovom momentu nismo uopće za postavljanje ploče, ja ne želim uopće sad razmišljati kako bi to tehnički trebalo izgledati. Kad dođe to vrijeme, jednog dana, to će odlučiti Vukovarci. Ne mi, mi ih možemo samo podržavati u njihovim odlukama i cijeniti, zapravo i poštivati njihove odluke. Kako će to tehnički, sigurno ne ovako, dakle u pola noći ili tri noći ili pet ujutro, kako je to već, nažalost, radila vlada preko službi adekvatnih gradskih, komunalnih, to nije lijepo, mislim, vlada se skriva u mraku, dakle stavlja te table, dakle u mraku i donosi odluke, što nije dobro. U subotu je u intervju tjedna Hrvatskog radija gostovao aktualni gradonačelnik Vukovara Željko Sabo, a između ostalog u jednom emotivnom obraćanju kaže da je stvari cijela svrha ove priče oko dvojezičnosti u Vukovaru, rušenje njega, provociranje izbora u gradu za gradonačelnika, sad imate većinu u vijeću, gradonačelnik je SDP-ovac, sigurno HDZ-u Sabo može biti kost u grlu. Ma vidite jednu stvar. Simbolički. Nije dobro, rekao bih, nečasno je dakle petljati uopće ovo čemu pričam, osjećaje Vukovaraca, njihovu osjetljivost na sve ono što se događalo, dakle padom Vukovara, pokoljem nad Vukovarcima. Sjećat ćete se onih zelenih kaciga koje su ulazile u Vukovar, koje su pričale o salati i klanju Hrvata i tako dalje, i ćirilice na njihovim kacigama. Sigurno da su na to ljudi još uvijek osjetljivi. Gospodin gradonačelnik Sabo ima nekih drugih svojih problema, prema tome ne treba uopće, dakle, na ovaj način. Mi ćemo doći na vlast na 10 drugih načina, a nikad nam ne bi bilo u primisli da koristimo ovu situaciju u kojoj se sad nalaze Vukovarci, u situaciji poniženja. Mi smo tu samo da im pomognemo.
Dobro, ćirilica je zasjenila sve događaje u Hrvatskoj, pa i teško ekonomsko stanje, no još jedna vruća tema je 2 mjeseca tresla Hrvatsku u političku scenu, a zaoštrila je odnose između Zagreba i Brisela. Riječ je o europskom uhidbenom nalogu. Hrvatska je nakon puno natezanja i oštre polemike sa Briselom najavila da će jednom ukinuti sporno vremensko ograničenje, zbog čega je komisija i povjerenica za pravosuđe Vivian Reding, zbog čega su burno reagirali. Jeste li razgovarali s europskim pučanima o ovome problemu, tim više jer je premijer Milanović aludirao na političku bliskost povjerenice Reding i HDZ-a? To je tako, udružio se vanjski unutarnji neprijatelj, dakle protiv jedne briljantne odluke ove vlade, a ta odluka otprilike glasi nemojmo poštovati ni ispoštivati ono što smo potpisali prije nekoliko mjeseci. Postali smo članica, punopravna članica Europske unije, potpisali smo pristupni ugovor koji nešto govori i o ovoj temi, dakle pitanje uhidbenog naloga. I odjedanput, dakle nakon što je Njemačka ratificirala naš ugovor, ovaj zakon oni smišljaju, dakle i provlače ga po hitnom postupku u Saboru prije samog ulaska u Europsku uniju. Mislim da je to doista previše naivno, ali previše, rekao bih, nepošteno da to ljudi u Europi, ali ljudi i u Hrvatskoj ne bi shvatili. Dakle, u pitanju je jedan zahvat pokušaja zaštite i skrivanja onog što se radilo u Hrvatskoj za vrijeme komunističke, dakle, vladavine u komunističkom sustavu, režimu. To je pokušaj da se zaštiti onaj režim od pravih kvalifikacija. A te kvalifikacije bi otprilike glasile da se radilo sustavu i režimu, da se radilo o državnom teroru. Dakle, to su događaji, ta ubojstva koja se događala hrvatskih emigranata u organizaciji države. Zašto? Jer njima je osnovni problem zapovjedna linija. Oni ne žele da gospodin Perković progovori tamo o zapovjednoj liniji. Ja ovdje ne prejudiciram čak niču ni krivicu, jer nemam pravo na to. Ali problem je zapovjedne linije, a ona je vrlo jasna, da je Centralni komitet Saveza komunista Hrvatske, Centralni komitet Saveza komunista Jugoslavije preko odgovarajućih tijela savjeta koji su odlučivali o likvidacijama zapravo i zapovjedala te likvidacije. Pa i slučaj Đureković i mnogi drugi slučaje. Prema tome, tu je sad bitno napraviti jednu distinkciju i jednu pravu formulaciju. Dakle, sva ta ubojstva koja su se događala u bivšoj Jugoslaviji, odnosno u bivšoj Hrvatskoj, po zapovjedi Saveza komunista, pravni slijednik te stranke, znamo tko je, su dijela državnog terora. Vi ćete vidjeti da u suvremenoj hrvatskoj državi, nakon 90. godine, ubojstva koja se događala su procesuirana. Da su neka ubojstva koja se dogodila istraživana. Negdje policija bila uspješna, negdje manje uspješna. To vam je svuda u svijetu tako. Ali u svakom slučaju ta dijela, ta kaznena dijela su procesuirana. I slučaj obitelji Zec i tako dalje, neki drugi slučajevi su procesuirani. Gledajte, za ubojstva u novoj suvremenoj hrvatskoj državi ljudi su kažnjavani. A za ubojstva u organizaciji Saveza komunista Hrvatske, KOS-a i UDBA-e, mnogi ljudi su tada nagrađivani. Dakle, imate jednu, isto tako, ubojstvo 72. 3. godine obitelji Ševo u Italiji, gdje isto tako ubijena djevojčica od 12 godina. Ubojica obitelji Ševo i mnogi drugi ubojice su povratkom Jugoslaviju nagrađivanje, dobivali odličja, zlatne satove sa posvetama i tako dalje. Dakle, ono što želimo reći, da nećemo dopustiti, dakle, da se to sve skupa izmiješa i da se stavlja na istu razinu. U pitanju je bio državni teror, dakle ubojstva u organizaciji države, odnosno Saveza komunista Hrvatske i Jugoslavije. Još ćemo se zadržati na uhidbenom nalogu, kaže premijer Milanović, tjeraju lisicu, istjerat će King Konga. Ko bi bio King Kong? King Kong će biti neke njihove ikone kojima se i oni i danas zaklinju, a koji su zapovjedali ubojstva. Prema tome, Hrvatska demokratska zajednica ništa ne krije. Hrvatska demokratska zajednica funkcionira drugačije od kad je novo vodstvo. Prema tome, on spominje King Konga. King Kong će biti definicija, dakle, rekao bih, inicijatora, definicija nalogodavaca. King Kong će biti kad tu zapovjednu liniju definiramo, a onda ćemo u konkretne kockice ubacivati konkretna imena, pa ćemo vidjeti od 71. nadalje koji su ljudi bili odgovorni, a bili su i u Centralnom komitetu, bili su u ovakvim komisijama, koji su ljudi bili odgovorni za ta ubojstva. To je King Kong.
Postoji li mogućnost da ukidanjem vremenskog ograničenja za izručenje, za djela počinjena do 2002. da branitelji dođu na dnevni red i da počnu stizati zahtjevi za njihovim izručenjem u zemlje Europske unije? Da, zato jer su hrvatski branitelji ratovali u Njemačkoj, u Francuskoj, u ne znam, Italiji i tako dalje. To je nesuvislo. To je nesuvislo, prema tome ako je bilo takvih kaznenih djela, ona su procesuirana i u Hrvatskoj. Ono što je bilo za Haško sudovanje, Haški tribunal je odrađeno vrlo korektno. I ono što je zanimljivo, evo, možda još jedna opaska, da svi oni koji su bili toliko brižni, koji su se zalagali da svi branitelji koje traži Hag budu izručeni u Hagu, zato jer je to civilizacijska razina, zato jer postoji ustavni zakon, odjedanput sad nisu baš previše skloni da izručujemo one koji su možebitno činili zločine u vrijeme komunističkog sustava. Kakva su to dvostruka mjerila, kakvi su to naši Europejci, prosudite sami. Jeste li spremni sjesti na čelo saborskog istražnog povjerenstva koje bi trebalo rasvijetliti ubojstvo Stjepana Đurekovića, kao što je premijer Milanović vas pozvao da preuzmete to? Ma ne može premijer Milanović mene pozivati, niti određivati šta ću ja raditi. Prema tome, neka najprije povuku ovaj takozvani Lex Perković, neka nas ne svađaju s Europskom unijom, jer u mnogo čemu ćemo ovisiti o Europskoj uniji u sljedećem periodu, počevši od fondova i tako dalje. Mislim da zakonima možemo sve riješiti. Naravno, ako postoje specifični slučajevi koji su nerješivi, a Perković slučaj je vrlo, vrlo, rekao bih, transparentan, opet kažem, ne prejudiciram krivicu, ali tijek nekih događaja je vrlo jasan. Prema tome, idemo najprije po redu, neka povuku ovaj zakon, neka se počnu civilizirano ponašati. Jer ja kažem, predsjednik Milanović vrlo često je koristio, zapravo čuo sam ga nekoliko puta, o nekom skandinavskom modelu ponašanja, nekom bizantinskom. Evo ga, tako se ponaša, dakle to je bizantinski model ponašanja, potpiši pa prevari. Zaboravili su gospoda da više nismo u Jugoslaviji, nego da smo u Europskoj uniji. Koliko je ova cijela situacija oko Europskog uhidbenog naloga i Lexa Perkovića u stvari predstavila Hrvatsku novu članicu u nekom drugačijem svjetlu? Apsolutno, gledajte, pa ušli smo u Europsku uniju 1.7. i odmah napravili problem. Pa to je jedno necivilizirano političko ponašanje, jel? Prema tome, kad je Milanović optužio i nas i gospođu Reding i Pučane da na isti način razmišljamo, da je to njemu sve sumnjivo, da, na isti način razmišljamo, prije svega da trebamo poštivati zakone, da trebamo poštivati sve ono što smo potpisali i u konačnici da trebamo štovati i poštivati zdrav razum, jel? Na tome, tu je Milanović u pravu. Mislim da ima veliku većinu mislećih, dobronamjernih ljudi u ovom momentu protivnog mišljenja s njegovom, a isto tako u Europi, dakle i u IPP-u, a nisam baš siguran da i u socijalističkoj zajednici ljevičarskoj kojoj oni pripadaju ima previše pristalica toga da se vara Europsku uniju. Zadnje pitanje je vezano uz ovu problematiku. Hoće li HDZ podržati izmjene Ustava koje najavljuju vladajuće, prema kojima politički motivirana i teška, najteža ubojstva ne bi padala u zastaru? Gledajte, to je isto jedan pokušaj zamagljivanja. Malo prije sam pokušao objasniti razlike u ubojstvima. Ubojstva su ubojstva, ali pozadina je vrlo bitna da se rasvijetli. Ja ne bih htio i nikakva ustavna izmjena i nikakva ustavna definicija koja bi naprosto stavila u isti koš ubojstva koja su bila ekscesna, koja su bila pojedinačna. Ne može se petljati Paulin dvor, ne može se petljati Ahmiće, ne može se petljati to sa Jasenovcem ili poslije komunističkim organiziranim ubojstvima, dakle emigranata. Prema tome, bitne su jake i precizne definicije. Ja sam u jednom momentu rekao da, možda ćemo biti za ustavnu promjenu, ako drugačije neće ići. Sve ćemo napraviti da okvalificiramo komunistički režim onakvim kakav je on bio. Zločinački, da je Komunistička partija Jugoslavije i Savez komunista Hrvatske su bile zločinačke organizacije koje su planirale sa UDBOM i KOS-om i vršile ubojstvo hrvatskih emigranata.
Znači, formulacija politički motiviranih ubojstava za vas je prihvaćena. Apsolutno, moramo se dogovoriti šta su to politički motivirana ubojstva i šta je državni terorizam, a šta su pojedinačni slučaje. Hoćete li tražiti još neke izmjene Ustava ako se već ide na prekrajanje temeljnog zakona? Pa mi ćemo se svakako dogovoriti. Ustav se ne može mijenjati svaki čas tako kako se to gospodin Milanović sjeti. Ako dođe do toga, onda će biti tu još nekih zahtjeva i tako dalje. Mi napokon moramo raščistiti i neke odnose. Mi moramo raščistiti i napraviti inventure ove 23 godine u Hrvatskoj. Ko je šta radio, ko je šta htio, ko se borio, ko se nije borio i tako dalje. Prema tome, ima tu materijala za razmišljati. Za nećete reći. U ovom momentu ne, bez stranke, bez vodstva, ne znam, ja sam vrlo demokratičan predsjednik, ako niste čuli, pa najprije moram razgovarati s svojim ljudima o tome. Na početku su stizali glasovi iz HDZ-a da to nije baš tako, ali u svakom preslagivanju se svašta čuje. Da niste baš demokratični. Da, dobro, pa bit će svako kako glasi na dobro, ali realnost je nešto druga. Naša realnost u sjeni svih ovih prepucavanja oko Lekse Perkovića, problema sa Europskom unijom, problema dvojezičnosti u Podunavlju, to jest u Vukovaru, ostala je naša teška gospodarska zbilja, BDP i dalje pada sa skromnim naznakama mogućeg rasta iduće godine, vladajući su optimisti. Dijelite li vi taj optimizam? Vladajući su optimisti i to je ono što doista narod sad već pomalo uveseljava, ali bilo bi to sve skupa smiješno da nije žalosno i da nije doista vrlo teško. Dnevno se i mjesečno gubi ogroman broj radnih mjesta, ljudi žive sve lošije i lošije, dnevno bilježimo poskupljenja, evo neki dan smo imali i poskupljenje goriva opet za prosječno 50 lipa, to naravno povlači za sobom čitav lanac drugih poskupljenja. Imali smo pad BDP-a 0,7%, iako su oni predviđali, ne znam, rast 1,8. Dakle, 7 kvartala za redom BDP pada. Dakle, država definitivno tone. Jedino u čemu su se iskazali, to stalno ponavljam, ali to sad već i vrapci na grani pjevaju, jest ova neobična porezna politika koju oni sprovode, koju realiziraju, a koja zapravo uništava poduzetništvo, koja destimulira poduzetnike, ljude koji nešto mogu, koji mogu uložiti određeni kapital, otvoriti neka radna mjesta. Oni su doista izvrgnuti, rekao bih, jednim poreznim terorom. To nije dobro, naravno da nismo optimisti, jer previše je vremena prošlo da ne bismo uočili da ova vlada doista ničim ne može ponuditi nikakav optimizam. Osim sebi samoj, dakle, oni su na sinekurama, oni, ne znam, valjda uživaju tim svojim pozicijama. Ne znam koliko im je stalo do standarda građana. Dakle, mislim da je to osnovna stvar. Mislim da se trebaju otvarati radna mjesta. I rekao sam neki dan, umjesto da ste po noći otkrivali ćirilične ploče po Vukovaru, bio bih tako sretan da ste usred bijela dana otkrili neku ploču, da otvarate neku novu firmu nakon neke dobre kvalitetne investicije, da ste stvorili recimo 200 radnih mjesta u Vukovaru. Znate, to bi bilo bolje. I interesantno je da u ove političke teme, jake političke teme koje zadiru u ideološku sferu, dakle počevši od ajmo od Vukovara, ajmo od Lex Perković, ajmo o zdravstvenom odgoju, ajmo o definiciji braka, ajmo bilo čemu, da upravo oni, rekao bih, naglašavaju da ih ubrzavaju u momentu kad se suočamo sa sve gorom i gorom situacijom. Kad god dobimo podatak o padu BDP-a, oni izbace ovakvu jednu temu. Dakle, dobro, očito imaju svoju taktiku, ali je vrlo, vrlo jeftina, rekao bih. Jeste li sastavili svoj gospodarski tim i imate li gospodarski plan, program, strategiju? Da, pa to, o tome stalno razgovaramo. Dakle, od prvog dana kad sam postao predsjednik HDZ-a, odmah je bilo gospodarski program. Naravno da Hrvatska demokratska zajednica ima gospodarski program, da imamo jedan doista jaki tim, da ćemo taj gospodarski program, u konačnici mi i otkrivamo jednim dijelom i pričamo o njemu, pričamo o porezima, pričamo o stimulacijama poduzetnika, pričamo o tome šta treba u poljoprivredi raditi, tako dalje, tako dalje. Dakle, u nekim segmentima. Naravno da će on na jedan cjelovit način biti prezentiran u momentu kad osjetimo da je došlo vrijeme za to. Ali mi već danas imamo, rekao bih, prijedloge i dobra rješenja za mnoge probleme. U konačnici imamo i nekakve zanimljive projekte pred sobom koje ćemo probati realizirati, koje bi Hrvatsku doista mogli
dignuti i oporaviti. Imate li plan, program, viziju što sa Croatia osiguranjem, Hrvatskom poštanskom bankom, Croatia Airlinesom? A da, gledajte, oni teško pune proračun, pribjegavaju dakle metodama, prodajemo sve što možemo prodati da bismo produžili svoj život 2 ili 3 mjeseca. Rekao bih da je to ekonomska politika kratkog daha, kratkovidna politika koja neće donijeti ništa, osim toga da u državnom portfelju neće ostati ništa. Mi jesmo dakle za otvoreno i slobodno tržište, mi jesmo za poduzetnički kapitalizam, ali određeni dio, rekao bih, mora ostati u državnom portfelju, to svaka država ima. Međutim, evo ga, naši prijatelji na vlasti to očito ne žele, ili naprosto žele produžiti ovu agoniju još dalje, a rasprodat će sve što se rasprodati da. Mi smo protiv toga. Idući tjedan počinje jesensko zasjedanje Sabora u srijedu 18. Hoćete li češće biti u Saboru i što ste pripremili za prvi susret s vladajućima? Da, dobro. Bit će svakog aktualni sat, postavit ćemo određena pitanja. Ja se nadam da će ići i ovo povlačenje Lex Perković, nadam se. Ne znam da li je krucijalno pitanje to koliko sam ja u Saboru. Ja sam u Saboru uvijek kad je to potrebno, ali vjerujte, moji kolege saborski zastupnici odlično pokrivaju dakle segmente koje trebaju i za koje su meritorni. Naravno, mi pred sobom imamo izbore. Mi u svibnju imamo europske izbore. I naravno da ćemo opet morati biti na terenu, s obzirom da nam mediji nisu nešto previše skloni, nisam to primijetio i vidim ove njihove ankete fantastične, nakon kojih svaki put pobjedimo kad nas proglase lošima. Morat ću biti prisutan na terenu, ja i moji prijatelji, se to pokazalo dobrom metodom. Za sam kraj, i dalje ostajete kod vašeg plana prijevremenih izbora parlamentarnih? Pa gledajte, ako smo svi skupa za nekakav kolektivni mazohizam, onda pustimo dalje vladu da radi ovo što radi, ali mi nismo za to. Doista, ja mislim da ovo rasulo ide jednom geometrijskom progresijom i da trebamo naprosto to zaustaviti, da trebamo pokrenuti neke nove procese. Ova vlada to nije u mogućnosti i mislim da bi bilo dobro da budu prijevremeni izbori. Vrijeme će pokazati svoje. Hvala vam na gostovanju. Poštovani slušatelji i gledatelji, bio je ovo prvi ovosezonski oporbeni zarez u kojemu je gostovao predsjednik HDZ-a Tomislav Karamarko, a kroz oporbeni zarez proveli su vas Srđan Nogić, Miroslav Šeb, ja sam Ivica Ružičić. Lijep pozdrav, do slušanja i gledanja. Oporbeni zarez.